bok, svako može naučiti dobro plivati, to ne mora biti tajna dobrih plivača niti uspješnih trenera, nikako intelektualno vlasništvo, reći samo o osjećajima. Znači ja na skoro svakom treningu koristim neko od ovih pomagala, stalno ih pokazujem, stalno naglašavam, plivajte što više, pomažite se, pogotovo triatlonci, ne moraju uopće tražiti logiku plivačkog treninga i sve ono što zapravo plivači rade, mnoge te stvari ne moramo mi primijeniti. Naprimjer, ja obožavam plivat sa plovkom, pogotovo zato što želim poštediti noge, ali ne noge, nego donji dio leđa. I želim da sam uspravan, da mi je tijelo izravnato u vodi, da imam što manji otpor vode i da onda se koncentriram samo na gornji dio tijela. Zapravo nama triatloncima najbitniji samo gornji dio rad tijela. Znači kako ide, vrlo jednostavno, znači stavim ovo pod noge, imam ravan sam i samo, ako mogu čak neutraliziram i rad glave, znači stavim ovaj, zato što ne želim uopće da i glava ide, znači samo peglom. Znači čisti kardio i pazim na tehniku visokog lakta i angažiram ove mišiće, latissimus, pectoralis, deltoidni mišić, triceps, na to se koncentriram, na te prigibače da završim zavisle. Znači to je više slično veslanju nekakvom, možda čak i metenju, nego nekakvom žongliranju i artizmu. Ne trati puno fleksibilnosti.